napravio si ih puno, ali dosad si uvijek uspio izbjeći posljedice. Znaš onu sjenu koja ti se učini u kutu oka, kad vidiš neki pokret i uvjeriš se da si samo umislio nešto. Svejedno, svaki put okreneš glavu i vidiš da nema ničega. Vidiš, u to vrijeme si napravio pogrešku. Onaj jeziv i čudan osjećaj kao da te netko gleda, kao da je nešto mračno i zlobno u blizini i pulji u tebi. To je upozorenje, instinkt star desetke tisuće godina koji je u tvom tijelu i koji ti govori da ćeš napraviti pogrešku. Sjećaš se onih neobjašnjivih modrica, onih posjekotina kojih se nikako ne možeš sjetiti, onih vremena kad se probudiš plivajući u znoju i teško dišeš, kao da si trčao maraton, ali nije ti jasno zašto. To su vremena gdje su te zamalo uhvatili. Tko su oni? To je teško objasniti. Zamisli da slijepom čovjeku pokušaš objasniti crvenu boju. Jednostavno nema smisla. Ali mogu ti reći da si ti za njih samo jedna stvar. Hrana. Mogu te jako dugo držati na životu dok se hrane. Dok si slušao ovo, sigurno si čuo barem jedan čudan zvuk. Možda si samo umislio ovaj put, ali ponekad je to znak da jedan od njih pokušava doći do tebe. Ne moraš brinuti, ne mogu te uhvatiti, osim ako napraviš pogrešku. Svaku pogrešku možeš usporediti sa komadom mesa koji mašeš pred čoporom pasa i onda ga brzo odmakneš. Nekad ne uspiju reagirati na vrijeme, ali većinom ipak uspiju. Ima tisuće neobjašnjenih nestanaka na svijetu. Teško je reći koliko od njih je zapravo nestalo zbog svoje vrste, a koliko zbog jedne obične male pogreške. Ljudi su skloni napraviti najveće greške kad se najviše trude to izbjeći. Koje pogreške možeš napraviti? Ako ti to kažem, onda ćeš se samo potruditi ne napraviti ih. A to bi bila šteta, jer vidiš, zadnji put smo te skoro uhvatili.